Tôi đang nhiều điều về mẹ mình về mình đã xin nằm mồm lo xem xét tập bộ sách hóa sách cho lên máy computer ovo je kako staviti thumbnail na video zapise da Ana maksimalno razočarala na transformaciji počela mi nešto ono depresivno pričati ono nema veze dalje ja ću biti vađo račeljica ok znači prvo morate naći neku sliku koja vam se sviđa ja sam izabrala ovu sliku makar ne mogu naći minut da stavim pa sam stavila ovu. Onda trebate naći neki dobar editor. Ja vam preporučujem PicMonkey. Znači, kada odete na PicMonkey, odete na Edit i From Computer. Sada moram... Evo ga, možda će to biti to. Evo, uspjela sam je naći. Znači, sad idete setup i to što hoćete po vašem. Pošto mi se ne da puno editirati nakon vaše editacije, onda idete na save. I pošto moj kompjuter ima problem sa time, onda moram uvijek downloadirati ga. Kada ga downloadirate, evo drugi pokret. Poslije toga sada ide prava stvar. Sad ćete vidjeti kako staviti thumbnail. Kad budete na YouTube-u, odete na moj kanal. I kad protisnete moj kanal, onda nakon toga odete na video manager što je gore kod vaše slike. Morate biti na laptopu, ali ako ste na mobitelu bit će vam teže 100 puta. Evo ga, moji planovi za snimanje. Ja sam kešerina. I odete na edit. I imaš ovdje custom thumbnail. I evo ga, samo ga ostavite, čekajte. Evo ga moj thumbnail i save vam će. Ali prije toga morate nešto drugo napraviti. Prije toga morate nešto drugo. Znači sada ću vam pokazati na mojem switchenom accountu. Samo kako switchat account. Teško je. Pošto moj Google Chrome ništa ne može, morat ću vam pokazati čak preko mog. Opet odete na video manager. Koliko sad sjećam. I odete na... Čekajte. Odete na channel. U stvari ne. Ne mogu vam to sada pokazati, ali u jednoj drugoj prilici ću vam to pokazati. Ali najvažnije je da znate kako se biti thumbnail. I da, vi ćete se sami snaći, možete samo napisati how to put a thumbnail. I to je to. Doviđenja.